drugi. Vidiš mu glavu kako mu vjeruje. To je i rog ceo. Pusti, on će možda da izađe sad. A gdje je, u kom dijelu vas je ujela? Ovdje. Evo, ovdje jedan, ovdje pored njega drugi. Prvi put mi je ovdje. Ovdje. Ja bi umro, ja ne bi pipno. Ja od svog straha ja ću da ubijem svakog. Moramo da imamo, znači, kvalitetan otrov protiv otrova zmija, a to je jedino moguće lovom. A, dobra. Dobra kobra. Drži je da ti ne pobegne.